Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije Aktuelno. A ono što je aktuelno je da je 25. novembar Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, kada je počela i kampanja 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama i ona traje do 10. decembra koji je Međunarodni dan ljudskih prava. Ženski centar Užice ove godine zbog epidemiološke situacije inače u okviru ove kampanje pravi razne aktivnosti, ali s obzirom kakva je koronavirus uzeo maha, ove aktivnosti će naravno biti mnogo drugačije. Jedna od njihovih ideja je da našu večerašnju emisiju posvetimo digitalnom nasilju nad mladima. Sa pojavom interneta, naravno da smo svi na neki način došli i do tih društvenih mreža, a posebno su podložni nasilju mladi od 10 do 19 godina. Ali da ne pričamo mi o tome, obratili smo se stručnjacima, roditeljima, pa i samoj deci i da u narednih 40-45 minuta čujemo šta oni imaju da kažu. Jedna od tema koje su aktivistkinje Ženskog centra Užice u okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama prepoznale kao aktuelnu je i digitalno nasilje među mladima, sa posebnim osvrtom na rodno zasnovano nasilje. Nasilje među decom i mladima jeste veliki problem iz nekoliko razloga. Nasilje postaje sve brutalnije u poslednjih 5 godina, poprima različite oblike. Ono što je karakteristično jeste to da je naročito velika ekspanzija digitalnog nasilja među mladićima i devojkama. Što zapravo jeste digitalno nasilje? Digitalno nasilje jeste svako ono nasilje koje se vrši korišćenjem digitalnih uređaja da se povredi i nanese bol drugoj osobi, bilo da se koristi internet, znači društvene mreže, da se koriste aplikacije za razmenu poruka, da se koriste gaming neke platforme i slično, znači sve što koristi upotrebu digitalne tehnologije. Mladi su u ovom vremenu, digitalni svet za njih postaje realnost, tako da sve ono što se događalo u tradicionalnim oblicima nasilja u nekom realnom svetu, sada se to preselilo u virtuelni svet, digitalni, i tamo se događaju različita zlodela i nedela. Šta zapravo jeste digitalno nasilje kada bismo dalje raspakivali i govorili šta može da bude digitalno nasilje? Digitalno nasilje i ti rizici kojima su mladi najčešće izloženi na internetu jeste da oni šalju jedni drugima uvredljive poruke, preteće poruke. Znači, verbalno nasilje koje se događa u digitalnom svetu. Međutim, ne samo to. Često se dešava da oni dele određene fotografije neprimerenog sadržaja svojih drugova i drugarica, seksualnih sadržaja, da oni često dele informacije kojima iskazuju i sopstvenu privatnost i privatnost svojih drugova i drugarica, deleći to i na društvenim mrežama, potpuno nesvesni brojnih rizika koje takvo rizično ponašanje nosi. Deljenje ličnih podataka, postavljanje uvredljivih komentara, deljenje fotografija na koje niste pristali, lažno predstavljanje, formiranje hejterskih grupa su samo neki od rizičnih oblika ponašanja na internetu. Internet nasilje je naročito opasno i posebno pogađa devojčice i devojke. Devojke su izložene naročito proganjanju, obliku digitalnog nasilja koji se tiče proganjanja, uznemiravanja, slanja poruka seksualne sadržine, a često devojke bivaju žrtve svojih partnera koji su iz osvete, takozvane osvetnička proganjanja i osvetnički sharing slika i fotografija, tako da se često dešava zloupotreba određenih fotografija, ličnih slika od strane partnera. To se zove takozvana partnerska pornografija. Naša sagovornica ističe da je izuzetno važno da mlade osobe koje postanu žrtve nasilja nemaju osjećaj griže savesti i da mlada osoba zna da niko nije dužan da trpi nasilje. Također je važno da znaju koje su to preventivne mere kako bi se zaštitili. Pod broj 1, prevencija jeste da budemo svesni i da na društvenim mrežama ne odajemo svoje lične podatke. Kad kažem lične podatke, to su i ulica, i broj, i telefon, i lične slike i drugo. Sljedeće, da brojne aplikacije, na primjer na društvenim mrežama, da same one sadrže određene alate koje možemo da instaliramo i da zaštitimo se i na taj način. Međutim, ako već dođe do nasilja, važno nam je da mladići i devojke znaju da ono treba da bude prijavljeno. Možemo ga prijaviti na samim društvenim mrežama adminima, da konstatujemo da nešto jeste neprikladna poruka, da nešto jeste nasilje ili diskriminatorna poruka itd. I onda će admini reagovati i uklonit će te neželjene sadržaje. Sljedeći način kako možemo da reagujemo, kako mlada osoba može da reaguje, a to je da prijavi u samoj školi, znači timu za zaštitu dece od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja i diskriminacije, i to su razredne starešine ili pedagog, psiholog škole, volimo da kažemo da to bude osoba od povjerenja, koja će znati kako se aktiviraju mehanizmi zaštite i kako i na koji način se osoba može zaštititi. Kada se nasilje desi, važno je da osoba ne ulazi u verbalnu prepisku i u dopisivanje sa onim ko vrši nasilje, zato što se tako često stvari komplikuju. Znači, ne ulazi se u prepisku, ali je važno sačuvati tragove. Znači, screenshotovati ekran, fotografisati kako bi se to sačuvalo kao dokaz. Ukoliko je reč o digitalnom nasilju šireg obima, onda se prijavljuje MUP-u, jedinici za visokotehnološki kriminal, naročito kada je reč o pornografiji, kada je reč o trgovini ljudima, trgovini decom, jer sve to jesu oblici i rizici kojima mladi mogu da budu izloženi na internetu i na društvenim mrežama. Šta također volimo da kažemo? Neka istraživanja govore da mladi koji su svedoci nasilja da ga ne prijavljuju. Mi želimo da osnažimo i svedoke nasilja, da nasilje prijave, tako što će pružiti podršku osobi koja trpi nasilje, reći joj da nije sama, predložiti joj kome da prijavi nasilje, znači ili policiji, ili roditeljima, ili osobi od poverenja u školi, ali postoji i nacionalni kontakt telefon 19833 na koji se oni javljaju i anonimno, ne otkrivajući identitet, mogu dobiti korisne informacije kako da se zaštite od tog proganjanja nasilja kojima su izloženi. Kada je reč o mlađoj deci, mi uvek pošaljemo poruku da bilo šta što dete na internetu uznemiri ili učini određenje nelagodu, da to prijavi roditeljima i osobi od poverenja. Iako je digitalno nasilje slično onom lice u lice, ono se ipak razlikuje od tradicionalnog. Uz razvoj tehnologije i svuda dostupni internet, žrtve su izložene konstantnom maltretiranju. Dodatna opasnost kod digitalnog nasilja jeste potencijalno uvećani broj svedoka. Kad je reč o tradicionalnom nasilju, vi ste uvek imali, ono se događalo u školi, na hodnicima, na ulicama, ali je kuća bila ta bezbedna zona gdje je dete uvek odlazilo i bilo je bezbedno. U slučaju digitalnog nasilja ono se događa 24 časa 7 dana i nema bezbedne zone, što samim tim usložnjava i čini žrtvu još više ranjivom i osjetljivom. Ono što za decu također nije dobro, što digitalno nasilje postavlja se pod lupu, tako da je uvećan broj svedoka koji prate i gledaju šta se osobi ili tinejdžerima na tom uzrastu događa. Tako da posljedice digitalnog nasilja, naročito po mladiće i po devojke, mogu da budu jako velike, da se manifestuju kako emocionalno, tako i fizički, da ne mogu da spavaju, da imaju glavobolje, povraćanje itd. A nažalost svedoci smo da veliki broj mladih, ne uspevši da se izbori sa digitalnim nasiljem koje su trpeli, da nažalost pribegli su i samoubijstvu, suicidu. Tako da jedna poruka za mlade jeste da znaju da prepoznaju digitalno nasilje kada su žrtve, da budu svesni da često i sami mogu biti nasilnici nesvesno, da mogu deliti određene informacije svojim vršnjacima, postavljati neadekvatne slike, fotografije prijatelja, prijateljica, znači da nisu uopšte svesni da čine nasilje, ali da moraju to da osveste i da na nasilje ne ćute, da ga prijave. Psihološkinja Ženskog centra Užice već 5 godina radi na SOS telefonu, pa je često u kontaktu sa mladima, zna njihove probleme i način na koji funkcionišu. Smatra da je preventiva najvažnija, a zbog toga Ženski centar Užice organizuje i radionice za obuku mladih. I da u stvari te posljedice koje imamo kasnije kao porodično nasilje i to što u stvari pokušavamo da na neki način rešimo mnogo efikasnije kad se negde u korenu već prepozna i saseče nego kada dođe do tih velikih razmera. Zato radimo dosta s mladima, radimo radionice na temu rodno zasnovanog nasilja, na rano prepoznavanje nasilja u partnerskim vezama već kod mladih. Mnogi nekako neozbiljno doživljavaju te partnerske veze mladih srednjoškolaca, smatraju da to i dalje više nije ništa tako ozbiljno. Međutim, već te prvi znakovi nasilja se već tada mogu primetiti. Kako su iskustva sa tih radionica? Ono što su naše iskustva jeste da mladi stalno imaju potrebu da je još više takvih radionica i takvih sadržaja, jer u principu ih nemaju. Ni u školi, ni van škole, nemaju prosto nigde siguran prostor u kome mogu pričati na te teme koje su njima zaista važne. Tako da stalno nas pitaju kada će biti nešto novo, kada ćemo opet nešto organizovati, vrlo su zainteresovani i stalno imaju potrebu da se otvaraju neke nove teme. Istraživanja o digitalnom nasilju govore da je svaki 3. učenik iz uzorka doživeo neko uznemiravajuće iskustvo na internetu. Digitalno vršnjačko nasilje doživalo je 16% učenika, a 51% srednjoškolaca se ponaša tako da sebe i lica iz okruženja izlaže online rizicima. Zbog toga je tema ovogodišnjih radionica Ženskog centra Užice pored rodno zasnovanog nasilja i digitalno nasilje. Mladima je sada veliki deo njihove socijalizacije prebačen na društvene mreže. Mi to dosta teško razumemo jer prosto nismo na taj način odrasli, nismo imali u svom iskustvu da te, da kažem, osjetljive godine toliko vremena provodimo na društvenim mrežama, na internetu, a to je prosto deo njihove svakodnevnice. Tako da oni u tom digitalnom svetu nailaze na neke probleme gde nisu sigurni uopšte kako da ih reše, niti kome da se obrate za pomoć. Dosta su prepušteni sami sebi jer prosto ni nemaju neke vrste, niti edukacija, niti u školama prolaze kroz bilo kakav vid, da kažem, obuke za to na koji način da se ponašaju na društvenim mrežama i kako da reaguju na nešto što im se dogodi na društvenim mrežama. Kako onda izgleda ta edukacija? Šta ih vi savjećujete? Pa ono što smo mi ove godine radili, uglavnom sa mladim devojkama, s obzirom da su se mnoga evropska istraživanja pokazala da su devojke dosta češće izložene digitalnom nasilju od momaka, kažem, dajemo im neke opšte instrukcije u tom smislu da ga prepoznaju šta to sve spada pod nasilje i kako da se što opreznije ponašaju na društvenim mrežama, prosto da ne bi došlo do tih nekih posljedica kasnije. Mnoge partnerske veze mladih danas prosto ne funkcionišu samo u ovom stvarnom svetu, već i taj deo se jedan prenosi na društvene mreže, na internet i tako dalje. Postoje neka pravila kod mladih prosto kako to funkcioniše. Da li ste i na društvenim mrežama prikazujete da ste zajedno u vezi, koje sadržaje razmenjujete i tako dalje. Ono što se, da kažem, pojavom tih novih tehnologija pojavilo i prelaskom veza i u tu digitalnu sferu jeste ta razmena različitih, da kažem, seksualnih sadržaja putem digitalnih medija. Da li su to razmena nekih poruka sa seksualnom konotacijom ili su to neke obnažene fotografije, snimci i tako dalje. Mnogi mladi razmenjuju sa svojim partnerima takve sadržaje, takve poruke, bez da mnogo unapred razmišljaju, jer u tom trenutku veruju toj osobi šta će se desiti kasnije upravo sa tim sadržajem. I to je negde oko 30-ak procenata po istraživanju u Srbiji mladih razmenjuje takav sadržaj sa svojim partnerima ili prijateljima, što je dosta veliki broj jer govorimo od uzrastu od nekih 13-14 do recimo 18-19 godina. Onda dolaze u neprijatne situacije kada se ti sadržaji pojave javno. Da li su to neki njihove dopisivanje ili su to neke fotografije i tako dalje. Prosto, deca nisu sigurna kome u tom slučaju da se obrate. Dosta se javlja strah, anksioznost, prosto se deca povlače, dolazi do velike osude okruženja umjesto da se te osobe podrže od strane nastavnika, škole, drugara, prosto budu još dodatno istigmatizovane. Šta bi onda savjetujete? Ono što bi bio moj savjet jeste da što pre počnemo da se bavimo ovom temom. Prebrzo su tehnologije ušle u život mladih i naše dece, mi nismo stigli uopšte da se bavimo dovoljno time. To se sve desilo u posljednjih nekoliko godina, a ne možemo ni znati na koji način da to razumemo dok ne uključimo mlade. Vrlo je važno otvoreno razgovarati sa njima o tome, jer oni mnogo više o tome znaju od nas. Mi možemo samo sa strane da to posmatramo, prosto da otvorimo dijalog sa njima, da nam oni ispričaju kako to funkcioniše, šta je za njih to problematično, na koji način možemo da im pružimo podršku i da onda krenemo da edukujemo i nastavnike, i roditelje, i đake na tu temu. Kada osoba doživi online nasilje, ona može da se osjeća kao da su svi protiv nje, a posljedice mogu da traju dugo i da mentalno, emocionalno, čak i fizički utiču na osobu koja trpi digitalno nasilje. Tako da je vrlo važno kako okolina i sredina utiče na to, da odmah ne osuđujemo te devojke, već da im pružimo podršku, da razumemo kako su se našle u toj situaciji, ne da preispitujemo zašto, da li je neki njihov postupak ih doveo u tu situaciju. Prosto mi kao društvo često imamo potrebu da onu krivicu za nasilje ne prebacimo na nasilnika, na ono koji je to počinio, a nije smeo da deli sadržaje koji mu nisu dozvoljeni, da nije imao dozvolu prosto da deli, već da nalazimo krivicu u žrtvi. Prosto to je neki mehanizam kojim mi branimo sebe da se to nama neće desiti. Jer ako je ta osoba mogla da to na neki način prevenira, onda ćemo i mi moći i neće nam se to nikad desiti. A to je u stvari zabluda i može se desiti svima. Jer svi mi u nekom periodu verujemo možda nekoj osobi ili smatramo da je nešto u tom trenutku prosto bezbedna sredina, a u stvari se ispostavi da nije. Meni se čini malo čas jedan podatak koji sam čula da, ako sam dobro, u jednom odeljenju najmanje 3 osobe su izašle na viđanje sa nepoznatom osobom, dakle preko društvenih mreža. Šta bi opet neki savjet bio? Prosto mladi nekako više ni ne odvajaju to nešto što je, da kažem, kao realno ili nije realno. Međutim, ono što mogu da kažem jeste da se dosta bolje od nas i snalaze u nekim stvarima, jer su odrasli i vrlo često mogu i pre nas da uoče neke stvari koje su za njih problematične ili da nešto tu nije baš u redu. Ne bih rekla da su mladi baš skroz naivni. Mislim da donekle čak možemo starije osobe naći da se naivnije ponašaju na internetu u smislu deljenja ličnih podataka ili tako dalje od samih mladih, jer oni su nekako odrasli uz tu tehnologiju, više nego mi, ali svakako treba biti oprezan i treba stalno s decom pričati o tome, da prosto moramo paziti kome poklanjamo svoje poverenje i sa kim odlučujemo da se nađemo u nekom prostoru. Čak i ako odlučimo da se to desi, da to bude neko bezbedno okruženje ili nešto gde mi mislimo da ćemo biti sigurni. Pa šta bi onda okolina trebala u tim trenucima da uradi? Kako da podržimo nekoga koji je doživao takvu vrstu nasilja? Pre svega da probamo da ga razumemo, da ga ne osuđujemo, da kažemo verujem ti, verujem da je tako bilo, prosto da mu date prostora i da razumete, i ako se loše osjeća, nešto što je uvek greška govoriti da neko ne treba da se osjeća tako kako se osjeća, jer prosto ako se ona osjeća uplašeno, izdano, posramljeno, to je prosto tako. Možemo samo da ponudimo šta je ono što ja mogu da učinim za tebe da se osjetiš bolje i prosto da joj pružimo podršku da kroz taj težak period prođe, jer ipak na kraju ako se pruži adekvatna podrška i ako se ta osoba na kraju izađe s tim na neko, uz neki pozitivan ipak ishod, neće ostaviti neke veće posljedice kasnije na nju. I da li ste vi ovdje u toku vašeg rada na SOS telefonu imali takvih poziva da se žale ili bilo tako? Jesmo, s tim što smo mi kao SOS telefon specijalizovani za pružanje podrške žrtvama porodičnog nasilja. S tim što naravno i partnerski odnosi spadaju pod to. Često se to ne uzima jer se smatra porodica samo ta zajednica kad već imamo brak, konkretan i tako dalje, ali pod naš porodični zakon spada i vanbračna zajednica i partnerski odnos, momak, devojka, kako god. Znači sve bi to spadalo. Međutim, kao društvo to ne prepoznajemo, pa redko kad i imamo da nam se devojka koja se samo zabavlja s nekim mladićem obrati u tom smislu podrške jer ima neki problem, prosto to verovatno ne doživljava još uvek da to spada pod ono što mi radimo, ali ono što je meni drago jeste da recimo posle tih radionica koje imamo u srednjim školama, skoro posle svake, bar jedna ili dve devojke nakon radionice mi priđu sa nekom potrebom da razmene nešto ili da me zamole da dođu na individualni razgovor ovdje u naše prostorije, da podele neko svoje iskustvo, da li je to iz detinjstva vezano za pedofiliju, vezano za nešto što su preživele u samom detinjstvu ili nešto što im se u poslednje vreme dešava. I evo za kraj, šta biste vi posavjetovali roditeljima da uvek rade na tome da za rešavanje bilo kog problema jeste da se to pitanje otvori i da se o tome razgovara. Dakle, volite svoje dete i nekako... Naravno, i razgovarajte dosta sa njim. Najčešće rizična ponašanja su deljenje ličnih podataka, prijateljstva na društvenim mrežama i kontakti najpre preko interneta, a potom i uživo sa nepoznatim licima. Mladi moraju biti svesni te opasnosti kako i sami ne bi postali predmet digitalnog nasilja. Lično ja nisam imala, međutim imam drugaricu jednu koja je imala takvo iskustvo, a znam još nekoliko devojaka koje su imala to iskustvo. Šta se desilo? Dobile su poruku preko Facebooka, Instagrama ili neke druge društvene? Da, dobila je poruku u smislu da znaš, prosledit ću tvoje slike koje si mi slala. Ako ne nastaviš sa mnom to što već sad imamo, to što smo zajedno, mislim, on je bio malo problematičan dečko i ona je prosto htjela da se odalji od svega toga, da izađe iz te veze, ali joj nije dao. Mislim, ucenjivao ju je tako što... Dakle, u pitanju je bivši momak. Da, bivši momak. I dobro, šta ste vi onda uradili? Jeste pomogli drugarici? Ja sam joj pomogla tako što sam pričala sa njom i rekla sam joj da je ne osuđujem, da je u tom trenutku prosto želela da mu pošalje takve slike i da je neću osuđivati. To se desilo, sad mora da krene dalje. Ona je tad bila maloletna i prosto sam joj dala savjet da može da se obrati u policiju ukoliko želi, ukoliko osjeća potrebu. Ne mora, ali može. I predložila sam joj da priča sa svojim roditeljima, zato što, ako ćemo iskreno, nemamo boljeg prijatelja od roditelja naših. I kako se ta priča završila? Priča se završila burno. Ona je svojim roditeljima na kraju rekla, iako je mislila da će osuđivati. Međutim, njen otac je kontaktirao tog dečka i pričali su i rekao mu je da ne bi stvarno trebalo to da radi, mislim, kontaktirao je tog dečka i rekao mu je da će ga prijaviti policiji ukoliko nastavi to da radi. Mislim, može on da objavi te slike i sve to, ali protiv policije ne može, zato što je ona još bila maloletna. Dobro, Marija, šta ti misliš da je najvažnije, na što trebaju mladi da obrate pažnju, da ne bi došli u situaciju da dobijaju tako neprijatne poruke? Prvenstveno treba da obrati pažnju na to ko joj šalje takve poruke. I čak što više nekad mislim da i kad ti neko, na primjer tvoj momak, ako ti pošalje tako nešto, da želi je takvu sliku, te eksplicitne slike, mislim da ni tad ne bi trebalo da se šalje, zato što to u jednom trenutku može stvarno da se zloupotrebi. Koliko god da ti veruješ toj osobi u tom trenutku, ne znaš prosto šta može da se desi. Ti si sada učenica koje godine? Treće. Treća godina ekonomske škole. Da li ste vi sad dovoljno odrasli da kažete nama to više ne može da se dešava? Kakva je to generacija? Ja iskreno mislim da nismo. Evo, najiskrenije mislim da nismo i mislim da će se to još dešavati. Stručnjaci kažu da je najbitnija preventiva. Da li vi uopšte znate šta je preventiva u ovakvim slučajima? Pa ja mogu da kažem šta u suštini za mene preventiva predstavlja. Prosto, kako bih rekla, preventiva za mene predstavlja da vidiš neka tuđa iskustva, kako su neke devojke postupile i šta im se desilo. I da prosto obratiš pažnju šta su radile, sa kim su, kako su. Mislim, to je jedan od vidova. Dobro. U takvim trenucima, šta misliš, ko je opet najveća podrška? Rekla si malo čas da si drugarici savjetovala da to budu roditelji. Je li to zaista tako? Ja mislim da jeste. Evo, najiskrenije, ona se prvo meni obratila pre nego što se obratila svojim roditeljima. Mislim da je to bilo zato što sam ja tad u tom periodu prvenstveno bila član centra za devojke i zato mi se obratila. Ali definitivno mislim da su roditelji naši najbolji prijatelji, zato što ti možeš sada da imaš najboljeg prijatelja, u smislu najbolje drugarice ili druga, ali vi ako se nekad posveđate, ti ne možeš da budeš siguran da li će on da prosto priča stvari drugima koje si ti njemu u tajnosti rekao, a roditelji to nikad neće uraditi. Koliko god da se mi realno svađamo i ljutimo na svoje roditelje, ja lično, evo iz mog primjera mogu da vam kažem da je moja mama i moj tata su uvek pre mene znali ko je dobar za mene ako nije. Ili drugarica ili momak. Kao i inače u životu, porodica mora biti stub i oslonac. Zato je veza između dece i roditelja od velike važnosti. Naša sagovornica poručuje da budete pre svega prijatelj svom detetu. Evo, vi ste majka dva tinejdžera, i devojčice i dečaka. Kako su vaša iskustva kada je u pitanju digitalno nasilje? Pa ovako, razlika između moje dece je 5 godina i negde u različitom periodu su oni počeli da koriste, da kažem, internet medije. Sin ima 15 godina i on je recimo u 4. razredu počeo da koristi pre svega mobilni telefon i to je negde sa njim išlo kasnije i mislim da je osnovno u tom pristupu u vezi između roditelja i dece to uzajamno poverenje. I u samom tom početku njihovog korišćenja da prosto mi razgovaramo sa njima, da oni budu otvoreni prema nama, šta na koji način koriste. Ranije je to u njihovim godinama bio Facebook. Sada koliko pratim situaciju između sina i ćerke, ćerka ima 10 godina, Facebook se tu negde gubi i čini mi se da je tu najviše vrebala opasnost. Te poruke, ti zahtevi za prijateljstva i svakodnevne priče sa njima. Šta prihvataju, kako da zatvore profil, kako se ponašaju. A što se tiče tog ponašanja, mislim da to ima veze i sa vaspitanjem. Da ako se oni lepo ponašaju, ako su, da kažem, lepo vaspitana deca i znaju neka osnovna pravila ponašanja, kako u kući, tako i u svom okruženju, u svom društvu, pa isto tako treba da se ponašaju i na tim društvenim mrežama i da budu oprezni. I ako naiđu na nešto što sumnjaju da je opasnost, da imaju slobodu da kažu roditelju. Ne možemo im braniti, ne možemo im reći to ne smeš da koristiš Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok. Onda će to njih još više da izazove da oni to koriste. Onda samo znači taj, da kažem, poverljiv razgovor, da mi kao roditelji imamo autoritet, ali i prijateljski odnos da oni mogu sa nama o tome da pričaju, a mi da pratimo. Da li ste vi imali nekada tu situaciju, odnosno vaša deca? Pa nisam. Nisu ni oni imali. I verujem da imamo takav odnos da bi mi rekli. Kada su tek otvarali te društvene mreže, ja sam im u tome pomagala i imala sam njihove pristupne šifre. I znali su da u svakom trenutku ja mogu ući i pogledati i oni su to sa lakoćom prihvatili. To im je potpuno bilo normalno, da prosto u tom društvenom svetu imaju podršku roditelja. I zaista za ove godine nisam naišla na neku situaciju za koju bih ja smatrala da je rizična. A šta je to, šta vi u stvari njima savjetujete? Koje su to preventivne mere koje treba da preduzmu? Pre svega sam smatrala, na primjer, ako mislimo na Facebook i Instagram, pošto se to najviše koristi, da za prijatelje ili pratioce na Instagramu prihvataju i svoje zahteve šalju samo drugovima i drugaricama koje znaju. Znači da ne mogu prihvatiti zahtev nepoznate osobe. To je, da kažem, jedno ograničenje koje sam ja postavila. I to se poštuje. I to je osnovno za mene. A da li ste vi prijatelji sa vašom decom? Da, jesam na Instagramu, na Facebooku. Je li to način još jedan da može da se kontroliše? Mi jesmo prijatelji na društvenim mrežama, ali ne kontrolišem ih na taj način i oni imaju tu slobodu da objave šta žele i te njihove objave su potpuno skladne njihovom uzrastu. Tako da sam im na društvenim mrežama kao prijatelj, odnosno pratilac, kako to već kažu za Instagram, a to što se objavljuje ne znači da je sve to bistro i jasno. Ono što je bitno kod roditelja je da ako smatra da ima potrebe, ako vidi da nešto sumnjivo postoji, da može da uđe u njihov nalog, odnosno da ima šifru. A da ne smatra dete da je to neka zloupotreba njegove privatnosti. To je samo naša mera predostrožnosti. Dakle, vaša poruka bi za kraj ovog dela priče bila poverenje i drugarstvo između roditelja i dece. Tako je, mislim da je to ključno. Naše je da ih usmerimo, oni jesu na izvoru informacija, koliko dobrih, koliko toliko i loših, i da mi kroz razgovor sa njima njih uputimo šta je to što oni na pravi način mogu da izaberu na društvenim mrežama, šta je dobro za njih. Prosto da one nemaju nekog lošeg uticaja, a i da se naša deca lepo ponašaju na društvenim mrežama. Škola je također mesto gde se učenici mogu informisati o preventivnim merama koje možete preduzeti pre nego što se digitalno nasilje dogodi. U školama su svesni da se samo zajedničkim snagama internet može učiniti bezbednim i boljim mestom za mlade. Digitalno nasilje je bilo prisutnije praktično kada su deca išla u školu, dakle do 16. marta ove godine. To se tako reflektovalo što su deca prijavljivala odeljinskim starešinama, stručnoj službi, pedagogu ili psihologu. Međutim, kako je počela nastava na daljinu od 16. marta ove godine, u obavezi su bili sve odeljinske starešine da u skladu sa propisima koje je donijelo i ministarstvo i u skladu sa obukama koje smo imali, a koje se tiču obrazovanja za prava deteta, da upozna učenike sa oblicima digitalnog nasilja. Stručna služba je imala svoj portal na kom je postavila izvesne materijali, linkove kako ima su učenici mogli, ali i roditelji, što je sve istaknuto na sajtu škole, da primene, da pogledaju i tako dalje. Zaista, od kako je sada počela nastava na daljinu, dakle od prvog polugodišta, vi znate, bez obzira što deca idu svaki drugi dan u školu, stariji razredi, da se za one učenike koji ne idu u školu također sprovodi nastava na daljinu. Koristili smo ranije razne aplikacije, sada G Suite koristimo. Svi u školi, dakle starije razrede, nijedno digitalno nasilje nije zabeleženo, ali je svaki odeljenski starešina preko Google Meeta u svojoj učionici, času odeljenskog starešine, skrenuo pažnju deci, postavio određene materijale kako da se u toku časa i komunikacije koja se izvodi na streamu ili u toku realizacije časa na Google Meetu treba da ponašaju. Ono što treba da kažem da je bez obzira na te okolnosti koje je proizvela korona i ova epidemiološka situacija, nasilje kako digitalno, tako i ovo praktično između vršnjačko, kada su u neposrednom kontaktu, drastično smanjeno. Nasilje na internetu ostavlja digitalni zapis koji može da posluži kao dokaz prilikom njegovog zaustavljanja. Zato, ako se nađete u neposrednoj opasnosti, najbolje je kontaktirati policiju. Evo, digitalno nasilje nad mladima u posljednje vreme sve češće i češće, pa kakva su iskustva koja vi imate? Digitalno nasilje je, nažalost, jednako zastupljeno kao i svi drugi vidovi nasilja među mladima i nad mladima. Kada je u pitanju digitalno nasilje, ono podrazumeva korišćenje digitalnih tehnologija, što znači interneta, kompjutera, mobilnih telefona, tableta, sa ciljem da se neka druga osoba uznemiri, ponizi, povredi ili tome slično i da joj se nanese šteta faktički. U praksi to obično znači ogovaranje, odnosno vređanje putem interneta, zatim upućivanje uvredljivih i prijetećih poruka, fotografija i videosnimaka putem društvenih medija. Isto tako može predstavljati lažno predstavljanje na društvenim mrežama putem lažnih profila, podsticanje mržnje i tome slično. Jeste li imali slučajeve ovde kod nas na teritoriji i Užice, a pretpostavljam i okruga? Da, ovi delikti se obično manifestuju kroz različite krivične prijave koje se podnose nadležnim tužilaštvima. Konkretno u toku ove kalendarske godine imali smo dva krivična dela, prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Kada je u pitanju ovo krivično delo, odnosno kada se vrši među maloletnim licima, često bude prinuda na same seksualne kontakte. Nekada isključivo služi za kompromitovanje maloletnog lica u školskoj ili nekoj drugoj sredini. Isto tako dešava se zbog naivnosti mlađih lica, tačnije dece, i pravljenja fotografija i snimaka u cilju zabave samih mladih, što je zakonski kažnjivo, dok se nekada sama proizvodnja ovih snimaka i fotografija vrši bez pristanka i znanja same žrtve. Dakle, ako sam dobro razumela, bilo su samo dve krivične prijave, a koliko je bilo, jesu roditelji, ko najčešće prijavljuje takve slučajeve, ili deca sama ili možda profesori? Takve slučajeve mahom prijavljuju roditelji kojima se deca požale. Isto tako imali smo dosta prijava iz osnovnih mahom, ali i iz srednjih škola. Bitno je da naglasim da u tom samom postupku utvrđivanja svih okolnosti i činjenica po prijavama policija usko sarađuje najpre sa školama, zatim sa ustanovama socijalne i zdravstvene zaštite, isto tako i sa samim građanima, decom, mladima, roditeljima, pa u krajnjem slučaju i sa medijima ponekada. U nekim težim slučajevima u kojima imamo decu koje su žrtve iskorišćavanja u pornografske svrhe, nama su od dragocenog značaja radnici odseka za suzbijanje negativnih i nedozvoljenih sadržaja na internetu, koji rade pri Odeljenju za borbu protiv visokotehnološkog kriminala u samom ministarstvu u Beogradu. Također je jako bitno da u tom samom procesu zaštite sa decom i sa mladima postupaju isključivo policijski službenici koji su stekli posebna znanja iz oblasti prava deteta i maloletničkog krivičnog prava, a po zahtevu ili nalogu javnog tužioca za maloletnike. I šta onda vi, kad dobijate tako neki slučaj, šta posavetujete roditelje i decu, kako... Mislim, na što ih upućujete da se na neki način odbrane, da ne dođu više u takvu situaciju? Ono što je najbitnije je da se poštuju neka osnovna načela interneta. Šta to znači? Razumeva obično neke osnovne stvari kao što su da se osobama koje se upoznaju na internetu ne ostavljaju lični podaci, poput broja telefona, kućne adrese, punog naziva škole koju pohađaju, da se nikome ne otkrivaju lozinke različitih naloga koji se koriste na internetu, isto tako da se na neke neprijatne uznemiravajuće poruke koje se eventualno dobiju ne odgovara, da mladi nauče kako da odbijaju i blokiraju nepoznate osobe na internetu. Na prvom mjestu da ako naiđu na bilo kakav vid uznemiravanja u toku korišćenja interneta, o tome odmah obaviste svoje roditelje, a potom dođu i do policije. I ono što je jako bitno jeste da se svi ponašamo na prvo mjesto krajnje pristojno na internetu, da vodimo računa o tome šta pišemo i šta objavljujemo. To podrazumeva da nikako ne šaljemo poruke, fotografije ili video snimke koji mogu da naškode nama ili drugima. Rekli ste da otprilike su to srednjoškolci koji su na udaru, ima i osnovaca, a Ovi malo stariji mladi, kakva je situacija sa njima? Oni možda imaju nekog životnog iskustva malo više, pa možda i nisu toliko podložni kao ovi mlađi. Svakako su manje podložni nego mlađa populacija, međutim kako smo imali slučajeve djece žrtava starosti do 14 godina, tako smo imali i mlade koji su u kategoriji od 18 do 25 godine. Znači jako je bitno da budu oprezni i da budu dobro informisani. U čitavoj ovoj priči najvažnija je prevencija, kako da se izborimo da do toga ne dođe. Tako je, prevenciji se poklanja jako velika pažnja. Što se tiče samih preventivnih aktivnosti vezanih za unapređenje bezbednosne kulture djece i mladih, moram da napomenem program Osnovi bezbednosti dece. Policijski službenici učenicima 4. i 6. razreda osnovnih škola drže predavanja na temu bezbedno korišćenje interneta i društvenih mreža, a učenicima 1. razreda predavanje na temu šta radi policija i zajedno protiv nasilja, u okviru koje je obrađena posebno tema bezbedno korišćenje interneta. Također bih napomenula da je izrađena i elektronska aplikacija Vodič za bezbednost dece, koja je za mobilne telefone namenjena i u potpunosti je besplatna, može se preuzeti na Google Play i App Store platformama. Koja je prednost te aplikacije? Prednost te aplikacije je zato što daje mnoštvo korisnih informacija, pre svega o bezbednom korišćenju interneta. Žrtva digitalnog nasilja može postati svako i ono je češće nego što mnogi mladi misle. Prvo što bi trebalo da ima na umu svaka osoba koja je doživjela bilo kakav oblik digitalnog nasilja jeste da negativno iskustvo ne treba da zadrži za sebe, čak i ako mu je neprijatno ili se možda stidi. Digitalno nasilje treba prijaviti i na njega treba reagovati. Evo polako, stigli smo do kraja još jednog druženja. Zaista se nadam da smo svi na neki način iz ovoga što smo čuli izvukli određene pouke i da ćemo sljedeći put kada pođemo da prihvatimo nekog prijatelja na Facebooku ili da okačimo fotografiju ili da pošaljamo poruku ili komentar na Instagramu, dobro razmisliti šta i kako učiniti. Ostanite i dalje uz naš program, a mi vam želimo dobro zdravlje, sreću i ljubav. Vidimo se nekom drugom prilikom i u nekom drugom terminu.